Pa mi smo rekli i od početka računamo da će to biti u travnju i svibnju. U travnju ili svibnju, jel? Međutim, sada je evidentno da Plenković nije želio, to jest ne želi da kalkulira još uvijek da nije želio raspustiti Sabor. Meni to upućuje na to da se oni izbora boje i da kalkuliraju do zadnjeg trena jer se vidi da ni ljudi iz HDZ-a ne znaju kad su izbori. Dakle, ni oni ne znaju kad su izbori, što znači da se ono stavlja prostor taktiziranja do zadnjeg momenta, jer u ovom trenutku oni jesu u strahu od toga da neće sklopiti većinu, što neće. I otud ide i ovaj zaokret prema desno, to isto moramo reći. Oni su shvatili da gube na centru, da gube potporu na centru koja je Plenkovića zapravo dovela na vlast, da budemo realni, i okrenuli su se na desno, prvo zbog toga, a drugo i zbog toga da bi smanjili utjecaj kasnije Domovinskog pokreta u eventualnim pregovorima, a ono što moram reći, potpuno je sigurno da HDZ bez Domovinskog pokreta ni u kojem scenariju ne može formirati vlast, pa je Glas za Domovinski pokret, Glas za HDZ i obratno.